Grad čine ljudi, a posebnu notu daju mu ulični svirači. Rutinu u Podgorici osvježio je Irving Alva, putujući muzičar iz Perua, kojem ni hladnoće ne smeta da bez prestanka svira slučajnim prolaznicima. Novac koji zaradi, kaže, iskoristit će da nastavi putovanje. Kad sam počeo da putujem, nisam imao ni eura, pa preživljavam stvarajući muziku. Ljudima ovdje se dopada muzika, slušaju me, zaustavljaju se, ali nerado daju novac. U Rusiji, gdje sam prije ovoga boravio, na primjer, ljudi ne žele ni da pričaju sa vama ako ne razumiju vaš jezik. Ovdje su svi tako gostoprimljivi i na svaki način pokušavaju da se sporazumiju. Zato mi se dopada biti ovdje. Na ulicama širom svijeta svira već skoro pola godine. Na ovakvu avanturu se objašnjava ovaj 28-godišnjak odlučio nakon što je shvatio da ga svakodnevne obaveze i posao ne ispunjavaju. Studirao sam u Peru, imao svoj biznis, ali sam imao jednu tešku nezgodu. Nakon toga sam jedno vrijeme bio prilično loše, izgubio sam sluh, teško sam govorio, a bilo je i dana kada nisam mogao da hodam. Oporavak je prilično dugo trajao. Tada sam odlučio da ću raditi ono u čemu uživam, čim stanem na noge. Znate, nismo ni svjesni koliko vremena provodimo radeći nešto što nas ne ispunjava. Tek kad se dese neke loše stvari, shvatite da to nije poenta života. Sad mogu da hodam, igram, pjevam, sviram i istinski uživam u životu.